jučer je zaista bila jedna odlična rasprava i mene veseli takva rasprava da je bila odlična, da se pokazala, znate, i da postoji ta jedna energija. Dakle, riječ je o jednom vrlo, vrlo jednostavnom prijedlogu zakona. On nije ideološki obojan, on nema svjetonazora. Dakle, da se PDV na higijenske uloške i tampone smanji sa 25 na 5%. Početak i kraj, točka. To zapravo, to su ti menstrualni porezi gdje netko plaća porez samo zato što je žena. Ne može biti nula, da sad ne objašnjavam, jer 1.1.1991. mi nismo imali PDV pa nismo mogli imati nulu, ali može biti 5%. Inicijative su na razini zemalja Europske unije, inicijative su i niz zemalja iza, niz zemalja je otišao i korak dalje. To znači one koje su mogle imati nula, imaju nula. Jednako tako ima jako puno situacija gdje su besplatna dodjela higijenskih uložaka, što preko jedinica lokalne samouprave. I kod nas imamo jednu školu u Varaždinu, drugu školu u Vinkovcima, koji jednako tako daju svojim učenicima besplatne higijenske uloške i tampone. I ja sam nekako mislila da će tu biti volja i da je to možda jedan od onih prijedloga oporbe gdje se možemo ujediniti i zajedno donijeti odluku, ali naravno nije tome tako. Vlada nije imala ni snage ni energije da kaže nećemo. Nego su to onako umiveno kad se steknu uvjeti, uvjeti će se steći kad bude direktiva Europske unije koja samo što nije. I onda svi oni, pa nije to ništa neobično. Mene to ja moram priznati žalosti. Ja uvijek mislim da treba svako imati svoju zdravu pamet i po svojoj zdravoj pameti donositi neke odluke. Jednako tako, dakle, prvi put sam čula i od jednog, u jednoj raspravi, jedno iskreno obraćanje državnog tajnika koji je rekao, pa znate, pa ja vrlo nerado sa to govorim, mi ćemo pričekati pa ćemo vidjeti, nadam se da me ne gledaju moja žena i kćeri, i onda budući da on ranije otišao, ja sam rekla vjerovatno su ipak gledali pa doma kleči na kukuruzima. Mislim, na Kožiću kažu da to trgovanje utjecajem oporaba ovlasti. Dakle, već sad imamo redovito takove neke akcije. Župan Kožić je, ja mislim, 6. ili 7. mandat župan i bio je u različitim opcijama. Dakle, morate znati da je on bio i u koaliciji s SDP-om, govorimo o najjačim strankama, pa je u koaliciji s HDZ-om, pa se onda malo morate pomučiti da shvatite s kim je u koaliciji u ovom trenutku, ja mislim s HDZ-om da je u ovom ovaj mandat. Ali ja ne volim te pokazne vježbe. Dakle, upalo je u stan, nek se nešto utvrdi i onda nek pravosuđe odradi brzo. Zamislite nakon 5 ili 10 godina, tko se više sjeća što je bilo na početku. Moram vas posjetiti na priču sa, ne znam, Nadanom Vidoševićem. Tamo se isto upalo u stan, sjećate se onih bijelih medvjeda, slika, svega. Dakle, to je jedno tjedan dana je trajalo dok smo mi gledali što se je sve tamo našlo. I iza toga taj proces još uvijek traje. Taj proces, ako ne dovršite u pristojno vremenu, vi će svi zaboraviti zašto je. Dakle, to mora biti brzo. Mora jasno pokazati se da nitko nije nedodirljiv i da u toj svojoj nedodirljivosti proces mora završiti brzo. Ovdje je ipak dnevni red rasprave, poput ove danas je jedina točka koja traje manje od pola. Ma znate, kad se slaže dnevni red, ajdemo biti pošteni i reći pravu istinu. Dakle, vladajući, koji čine, njih je 77 i glavnina toga su kolege iz HDZ-a, vi njih vidite samo na glasanju. I oni dolaze, da to je petkom glasanje, oni se pripremaju petkom za glasanje. Ja se neki put znam iznenaditi, pa pitam, daj mi reci ko je taj, jer ga prvi put vidim. Ja redovito sjedim, kao što znate, i sudjelujem u sve. Ali ono što je tradicija, tradicija je da oporbena točke uvijek dođe u onom nekakvom porno terminu, mi ga tako zovemo. Zamislite da je danas ova točka koju smo mi raspravljali jučer, da je danas bila na raspravi. Dakle, ti i percepcija koju ljudi imaju o nama, imaju iz toga. Imaju, gle, sad je petak, on je, neko je došao, neko nije došao, napravili su dugi vikend.
da ih hoću raspravljati. Ne mogu otići u sabornicu i raspravljati kad nemam o čemu, a hoću. Ovo je moj posao, želim ga odgovorno raditi, jer meni su ljudi birali da tu govorim, da ukazujem, da imam ovakve zakonske prijedloge, da se borim za njih. Pa ja borbu koju sam krenula za higijenske uloške i tampone, pa ja neću stati, ja ću nastaviti dalje i ponovo kad se steknu uvjeti ću ponovo imati taj prijedlog. Imam dva prijedloga u raspravi da se, kao što imamo besplatne udžbenike za osnovne škole, srednje škole i za fakultete, da budu besplatni higijenski ulošci i tamponi. Pa ja ću tu borbu nastaviti, to je moja zadaća. Ja bih danas puno radije bila gore, raspravljala o nečem zanimljivom, nego došla sam u Sabor, popiću kavu, pogledam gore, gotovo je. Ja se ne osjećam.